Veliki odaziv i zanimanje HSS-ovki za izbornu skupštinu Brodsko-posavske organizacije Žena Hrvatsko srce dokaz je i sve većeg zanimanja za politički angažman žena. Međutim, kada je Hrvatsko srce u pitanju, pored političkog djelovanja, puno je drugih aktivnosti koje su odrađene u proteklom razdoblju, poput humanitarnih akcija ali tradicijskih manifestacija. Potvrda je to dobrog rada dosadašnjeg vodstva županijske organizacije, pa predsjednica nije imala protukandidatkinja na ovoj izbornoj skupštini, te je jednoglasno potvrđen još jedan mandat. Hrvatsko srce županijske organizacije si je dalo zadatak da mora educirati žene, da mora ženama približiti politiku i da zapravo mora živjeti tu žensku politiku i na županijskoj razini i na razini općina, odnosno mjesnih odbora, i kako vrijeme odmiče, uistinu se pokazuje kao točno da su žene sve prisutnije u politici u našoj županiji. Ja bih rekla da je situacija iz dana u dan sve bolja. Jer evo, dokaz je to da su sve skupštine koje smo odradile imale i određen broj žena koje do sad nisu bile aktivne, koje se nisu aktivno bavile, da imamo sve veći broj onih koji potpisuju zelene kartone. Dakle, Hrvatska seljačka stranka je ponovo in. Izbornoj skupštini nazočila i potpredsjednica stranke Marijana Petir, koja je tom prilikom istaknula zadovoljstvo stranačkim radom na terenu. Moram pohvaliti organizaciju Hrvatsko srce u Brodsko-posavskoj županiji, kao i cijeli Brodsko-posavski HSS, jer je to primjer dobre organizacije HSS-a, uzorne organizacije, organizacije koja ima jako puno aktivnosti i organizacije koja pokazuje svoje veliko Hrvatsko srce. Moram zahvaliti upravo Hrvatskom srcu Brodsko-posavske županije za humanitarnu pomoć i podršku koji su iskazali poplavljenim područjima u Sisačko-moslavačkoj županiji, ali to je samo jedno od njihovih aktivnosti, jer evo, kad bi zbrali možda aktivnosti i pregledavali ko koliko radi na terenu, ovo je jedna od zasigurno najaktivnijih organizacija Hrvatskog srca u Hrvatskoj. U takvim okolnostima i županijskoj organizaciji HSS-a lakše je raditi i ostvarivati zapažene rezultate. Tamo gdje su žene aktivne u općinskoj organizaciji, da tamo se radi i da tamo ima izbornog rezultata. Mi smo u ovom trenutku druga stranka u županiji po broju vijećnika, po broju načelnika. Ovih dana smo se pojačali za još jednog načelnika općine koji je prišao u Hrvatskoj seljačkoj stranci, što govori da postoji interes na terenu, da ljudi prepoznaju na terenu naše aktivnosti i naš rad, da žele da neko zastupe njihove interese. Zato ja evo kažem, dođite, pozivam sve članice, sve stanovnice i stanovnike Brodsko-posavske županije da se uključuju u Hrvatsku seljačku stranku, jer osim što će sudjelovati određenim humanitarnim aktivnostima, izradi suvenira, čuvanju tradicije ovog kraja, imaju prostora i politički djelovati, biti vijećnici općinskim vijećima, sudjelovati izvršnoj vlasti. Da su u Hrvatskoj seljačkoj stranci žene važan čimbenik dokazuje i broj žena u predsjedništvu stranke i pozicijama na kojima se odlučuje. Slično je ustroju županijske organizacije.